Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Jadran. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Predstavnici HDZ-a održali sastanak s novoizabranim zastupnicima nacionalnih manjina. Uklonjena posljednja prepreka prije početka izgradnje parkinga na najvećem splitskom gradskom kotaru, Sučidru. Socijalna samoposluga od listopada isključivo skrbi za kategoriju beskućnika i osobe u riziku od beskućništva. U ulici Put Svetog Lovre u Kašte Lukšiću započeli radovi na rekonstrukciji i komunalnoj infrastrukturi. Predstavnici HDZ-a na čelu s najizglednijim mandatarom buduće vlade Andrejom Plenkovićem održali su danas sastanak s novoizabranim zastupnicima nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru, o čemu je bilo riječi na sastanku saznajmo u prilogu kolege Roberta Škurle. Predstavnici nacionalnih manjina danas na sastanku u središnjici HDZ-a na Trgu žrtava fašizma. Koji su vaši zahtjevi? Što očekujete? S predsjednikom HDZ-a Andrejom Plenkovićem i suradnicima raspravljali su o podršci budućoj parlamentarnoj većini. U prostorima stranke bili su i Brkić i Hasanbegović. Tehnički ministar kulture ipak nije nazočio sastanku HDZ-a i manjina, pa je susret s Pupovcem javno za sada izbjegnut. Nakon sastanka tonovi su bili zadovoljavajući za obje pregovaračke strane. Osjetan je optimizam manjinaca i visoko mišljenje spram novog predsjednika HDZ-a i izvjesno budućeg mandatara Hrvatske vlade. Plenković je nakon sastanka naglasio kako se HDZ zalaže za prava manjina, ali u ovoj fazi nije bilo govora o pozicijama u izvršnoj vlasti. Mi želimo da buduća hrvatska vlada koju će predvoditi HDZ ima kontinuiranu, kvalitetnu, operativnu suradnju koja će provoditi sve pozitivne propise i nastojati iznaći rješenja za pojedina pitanja za koja možda do sada to nije na adekvatan način bilo riješeno. Milorad Pupovac u ime manjinskih zastupnika naglasio je kako je atmosfera razgovora bila dobra jer se odvijala među ljudima koji se dugo i dobro poznaju. Danas se dogovarala dinamika pregovora i ona pitanja koja su manjinama važna. Mi smo prepoznali otvorenost za ne samo razgovor, nego za postizanje sporazuma. S druge strane, smo mi manifestirali također otvorenost i spremnost da dođemo do rješenja koje će jamčiti Hrvatskoj jedno stanje potpune normalnosti. Podsjetimo kako se jučer u medijima razvila polemika između Pupovca i Hasanbegovića glede buduće pozicije na čelu Ministarstva kulture. Dok Pupovac uvjetuje suradnju Hasanbegovićevim odlaskom, Hasanbegović smatra kako Pupovac nije taj koji može kadrovirati hrvatsku vladu. Ipak, zadnju riječ ima budući mandatar hrvatske vlade Andrej Plenković. Nismo uopće razgovarali o sastavu buduće vlade, budući da to nije ni na koji način bila tema današnjeg sastanka i ponovio bih još jednom vrlo jasno hrvatskoj javnosti o ustroju i sastavu buduće vlade odgovara mandatar, to jest onaj koji dobije povjerenje predsjednice Republike da sastavi vladu. Ja bih tu vrlo jasno stavio točku i završio raspravu o spekulacijama tko može ili ne može biti ministar u budućoj hrvatskoj vladi. Pregovori oko formiranja saborske većine, samim tim i konstituiranja 9. saziva Hrvatskoga sabora, nastavljaju se u ponedjeljak, za kada je u 15 sati zakazan susret između predstavnika HDZ-a i Mosta. Danas je građevinska dozvola za izgradnju parkirnih mjesta na Sučidru konačno dobila pečat pravomoćnosti. Ovo je bila posljednja prepreka prije početka izgradnje parkinga na najvećem splitskom gradskom kotaru, a detalje o ishođenju dozvole kao i samom parkingu te završetku istog pogledajmo u prilogu kolegice Marine Kulušić.
Mještani Sučidra imaju problem s parkingom već dugo. Nakon mnogo vremena, truda i rada, predsjednik gradskog kotara Sučidar Damir Ćosić Roda napokon je uspio ishoditi građevinsku dozvolu za izgradnju parkinga između Velebitske i Krležine ulice ukupne duljine 230 metara. A koliko je trajao postupak za ishođenje same dozvole, kazao nam je predsjednik kotara Damir Ćosić. Nekakvih godinu dana traje ta priprema i imali smo dosta tih administrativnih prepreka i zapreka, problema koje smo evo u konačnici uspješno riješili i upravo smo dobili građevinsku dozvolu koja je konačna i pravomoćna. Poznato je da će konstrukcija biti montažna te da će se sastojati od temeljnih stopa i stupova, kao i to da će mještani moći iznajmiti parking mjesto po simboličnoj cijeni koja bi pokrila troškove održavanja. Točno 305 parking mjesta. Dakle, bit će gornja etaža i donja etaža. U donjoj etaži, to je ova postojeća, ona će biti sa novim parkiranjem natkrivena i ona će automatski postati nekakva garaža. U pripremnom dijelu izrade projekta predsjednik kotara vodio je računa da se osiguraju i parking mjesta za osobe smanjene pokretljivosti. Bitno je napomenuti da će imati 16 parking mjesta za invalide, to je propisano zakonom. Dakle, 5% od ukupnog broja parkirališta. A doznali smo i koliko će trajati radovi i kada se buduće parkiralište planira staviti u uporabu. Dakle, mi možemo u drugoj polovici veljače očekivati da će građani moći se parkirati na novom parkiralištu. Obzirom da na Sučidru gravitira jako velik broj automobila, Ćosić se pobrinuo da mještani ovog kotara za vrijeme izvođenja radova imaju privremeni parking. Ova najnovija ideja koja se rodila, mislim da bi bila najbolja i najadekvatnija je na način da će se navečer od 21, 22 sata pa do ujutro će se moći parkirati na ovoj jednoj traci uz Velebitsku i na ovoj tamo jednoj traci uz Vukovarsku ulicu, tako da bi na taj način dobili dovoljno parking mjesta da se ljudi bar po noći mogu parkirati dok se izvode radovi. Mještanima Sučidra rješenje problema s parkingom puno znači. U Europi, u svijetu je ovo što mi radimo se događa na dnevnoj, tjednoj bazi, međutim ovo je za nas velika stvar samim time što je poznato da je zadnji javni parking u Splitu građen davnih 80. godina. Za parking na Sučidru predviđena je rampa iz Krležine ulice kojom se vozila penju na novo sagrađeno parkiralište i dva pješačka stubišta. Osigurana je rasvjeta parkirališta kao i problem oborinskih voda. Ćosićev cilj kao predsjednika kotara uvijek je bio da Sučidar prema sadržaju postane prestižan kvart, a nakon svih riješenih administrativnih problema sada će se to i ostvariti. Socijalna samoposluga Solidarnost, koju vodi splitska udruga Most, uputila je apel kako više ne može nahraniti sve potrebite. Razlog je, kažu, zbog sve većeg broja socijalno ugroženih korisnika, gotovo njih 400 na području grada Splita i okolice, te zbog sve duže liste čekanja za pomoć onima koji nisu mogli pomoći. Tako će socijalna samoposluga pri udruzi Most od listopada isključivo skrbiti za kategoriju beskućnika i osobe u riziku od beskućništva. Za socijalnu samoposlugu Solidarnost, koju vodi splitska udruga Most, ovo su bili teški dani. Iako je samoposluga otvorena prije godinu i pol dana u Gundulićevoj ulici u Splitu, imala za plemeniti cilj biti mjesto koje će pomagati onim najugroženijim pojedincima i obiteljima kojima je pomoć potrebna za prehrambene i higijenske proizvode te ostale važne potrepštine, teško više da će to moći. Nažalost, nakon nešto manje od godinu i pol dana rada, dogodilo nam se to što nismo očekivali splet različitih okolnosti. Ono što smo morali napraviti, to je da smanjimo u biti broj korisnika, da se orijentiramo isključivo na kategoriju najekstremniji socijalno ugroženih građana, a procijenili smo da su to naši inače stalni korisnici beskućnici i osobe koje su u riziku od beskućništva. Tako će od idućeg mjeseca udruga Most skrbiti isključivo za 100-tinjak socijalno najugroženijih. To su ljudi kojima je utvrđen status beskućnika te su privremeno smješteni ili čekaju na smještaj u Centru za beskućnike udruge Most, kao i osobe koje borave na javnim površinama. Nama je trenutno smješteno 35 osoba, u prosjeku godišnje skrbimo za nekakvih 45 do 50 osoba, dakle kroz
prihvatilište za beskućnike, a procjena je da osobe iz ove druge kategorije koji spavaju u nekakvim podrumskim stanovima, garažama i to da je nekakvih 50-ak ljudi. Puno je razloga za promjene u radu socijalne samoposluge Solidarnost. Iako su imali odličnu podršku članova udruge, volontera, 32 partnerskih organizacija i ostalih građana koji su se odazvali za donacije, jednostavno došlo je do spleta različitih okolnosti kada im je bilo svaki mjesec sve teže i teže puniti police samoposluge. Ono što je loše bilo, očekivali smo veliki odaziv nakon donošenja pravilnika o doniranju hrane, dakle odaziv velikih proizvođača, velikih trgovačkih lanaca koji se uopće nije dogodio. Dakle, nešto usitno se dogodilo u Zagrebu, u Splitu, u ostalim gradovima, jer se čujemo sa drugim kolegama, apsolutno nikakvi benefit nismo imali od toga. Također dogodilo se da je administracija koja od samog početka, od prije godinu i pol dana bila na nekakvim malim sitnim stvarima, dogodilo se da administracija za nas obaveza jednostavno prešla sve naše kapacitete i sve mogućnosti. I ono što je Lelas posebno naglasio je da su toliko iscrpili građane kroz sve akcije i nisu uspjeli zadovoljiti količinu hrane za sve njihove korisnike. Tada je nastupila frustracija i korisnika i članova udruge Most. Jednostavno su morali podvući crtu i smanjiti broj korisnika, ali kazao je Lelas, dali su sve od sebe. Ono što je dobra vijest za sve korisnike je da je u tijeku, dakle, FEAD natječaj, to je Europski fond za socijalno najugroženije, koji je predviđen da veće organizacije koje imaju veće i prostorne kapacitete i organizacijske kapacitete da preuzmu, dakle, te socijalno ugrožene i pojedince obitelji, tako da se nadam da će u Splitu veća organizacija, imamo neke naznake da bi to se moglo dogoditi, da će preuzeti to i da u biti korisnici neće biti zakinuti, što je najvažnije u čitavoj priči. No od svega najvažnije je da oko 70-ak volontera i partnera socijalne samoposluge Solidarnost i dalje ostaje u ovoj priči. Akcija se nastavlja svojim putem kako je i počela. Podsjetimo, samoposluga je otvorena u svibnju prošle godine i pomagala je onim najugroženijim pojedincima i obiteljima sa prehrambenim i higijenskim proizvodima, potrepštinama za bebe, školskim priborom i proizvodima za domaćinstvo koje su prethodno donirali građani i razne grupe, dobre volje i još boljeg srca. Trogir ove godine bilježi sjajne turističke brojke. Najbrojniji gosti su Nijemci, a grad nastoji organizacijom različitih sajmova goste što duže zadržati u Trogiru kako više ne bi bio samo tranzitni turistički grad. Bogata kulturna baština, impresivni spomenici i graditeljski stilovi te bogata turistička ponuda mama su za brojne goste koji iz različitih zemalja svijeta stižu u Trogir, kako bi uživali u njegovim ljepotama među kojima je najpoznati reljef Kairosa, boga sretnog trenutka. Tako su i ove godine turistički rezultati u Trogiru u skladu s očekivanjima. Ove godine u odnosu na prošlu godinu, u ovom mjereći ovo isto razdoblje, je negdje oko 8% u prosjeku što dolazaka, što noćenja. To bi u brojkama značilo, znači sa zadnjim rezultatima u razdoblju koje evo ovih dana, do ovih dana je negdje oko 111.000 dolazaka, odnosno 590.000 noćenja. To je u prosjeku 5,3 dana. Tu smo možda očekivali nešto malo bolji rezultat da se popnemo na preko 6 dana. Važnije je zadržati goste u dužem razdoblju nego što je to povećanje od 10%, ističe zamjenik trogirskog gradonačelnika dodajući kako se agresivnijom turističkom kampanjom, ali i bogatom ponudom može postići konačni cilj. Od gostiju prednjače Nijemci, Poljaci i Francuzi. Gastro ponuda još je kvalitetnije i bogatija nego prethodnih godina, tako da osim sunca i mora gosti imaju priliku uživati i u kulturnim manifestacijama. Ja bi taj termin tranzitni grad na neki način zamijenio sa onim što kažem da tur operatori, vodiči, dovode grupe u bombon destinaciju. Fenomenalnu destinaciju u koju ostaju kratko. U tom pogledu možemo reći da je on tranzitni, jer ako oni spavaju u Splitu ili Šibeniku ili Zadru ili Dubrovniku čak i dođu samo na sat vremena u Trogir,
mi ne možemo biti s tim zadovoljni. Čelnici grada Trogira zato nastoje iskoristiti altruistički, ali i futuristički pristup bogatoj kulturnoj baštini, čija bi ljepota s vremenom mogla izblijediti, ne bude li se opreznije Trogir pozicionirao na turističkoj karti svijeta. Zamislite za 100 godina kako će izgledati Radovanov portal, kad ono glava svi dotaknu ovako preko glave, izblijedit će sve to skupa na ovoj najezdi ljudi koji ostaju sat vremena i hoće pod svaku cijenu vidjeti najmonumentalnije spomenike. Znači, treba biti, imati viziju za budućnost da spriječimo takve stvari i da kažemo ne, ovo je nešto izuzetno vrijedno, ovo su 15 stoljeća je ovdje iza nas i mi moramo spriječiti da ostavimo našoj djeci i budućim generacijama nešto autentično i da im kažemo dogodit će se to i to, molim vas, u turističkom pogledu, u povijesnom pogledu, u arhitektonskom pogledu, napravite sve što možete da grad jednostavno ne postane replika. Nakon službenog završetka Trogirskog kulturnog ljeta započinje posezonski dio. To znači da će Trogirani i njihovi gosti uživati u brojnim manifestacijama i sajmovima na kojima se nude autohtoni proizvodi. Htio bih reći i samo najaviti da ćemo vezano za i Guinnessove nekakve rekorde u autentičnom kolaču trogirskom ne bi otvarao sada precizno pokušati napraviti ove jeseni nešto. Filmaši su počeli ponovo po gradu, ovih dana imamo snimanje jedne australskog brenda nakita. Znači, iz daleke Australije i Novog Zelanda cijela filmska ekipa dolazi baš u Trogir snimiti dragulj, jasno, jer je Trogir dragulj pa ima poveznicu. Osim toga, reljef Kairosa bit će i na tenisicama jednog hrvatskog proizvođača obuće, što je itekako dobra promocija grada Trogira i njegovih znamenitosti. U Pločama je na svečeni dostojanstven način obilježena 25. obljetnica akcije Zelena tabla Male bare, u kojoj su pripadnici Zbora narodne garde i MUP-a oslobodili vojarnu te uzeli znatnu količinu oružja i streljiva. Na svečani dostojanstven način u Pločama je ove godine obilježena 25. obljetnica akcije u kojoj su sudjelovali pripadnici Zbora narodne garde Metkovića i Ploča, pripadnici MUP-a te diverzantski vod 4. brigade. Polaganje vijenaca odana je počast Santi Vrdoljaku, jedinoj žrtvi u ovoj akciji, a u Domu kulture je priređena je tribina radnog naslova Snagom ljubavi. Na samom dana akcije 14. rujna položeni su vijenci i zapaljene svijeće ispred spomenika u centru grada. U suprugu Nadu počast je odao i ratni ministar Luka Bebić u pratnji izglasanika predsjednice Republike Hrvatske Miljenka Jelića i jednog zapovjednika akcija. Počast su odali koordinacija braniteljskih udruga sa juga domovine, izglasanih ministra branitelja Ivice Kukavice, te izglasanica Ministarstva unutarnjih poslova i javne vatrogasne postrojbe te Hrvatske ratne mornarice. Potom se posao sudionika akcije preselio na centralni trg doktora Franje Tuđmana, gdje su se u kratkim obraćajima sudionici akcije i njihovi gosti prisjetili dana kada je u Pločama gorilo nebo, zemlja i more, kako je rekao jedan od zapovjednika akcije, umirovljeni pukovnik Miljenko Jelić. Cijele Ploče su bile u plamenu, pričaju mi prijatelji sa Hvara, samo jedan veliki, veliki plamen crveni da se vidio. Tukli su nas avioni, tukli su nas topovi iz brodova, tukli su nas kopna, ali ta grupa hrabrih ili najhrabrijih naših sinova u to vrijeme nije se dala smesti. Mi smo pobjedili, ušli u vojarnu, uzeli oružje i to oružje je poslužilo za oslobađanje cijele Dalmacije, a poslije cijele Hrvatske sve do Vukovara. Oružjem koje ste vi uzeli započelo je naoružavanje hrvatskih gardica i početak obrane tek stvorene države, naglasio je u kratkom govoru tadašnji ratni ministar Luka Bebić. Mi smo doista bili nenaoružani, mi nismo mogli ništa poduzimati ni u obrambenom smislu, ali kada je zauzeto skladište u Malim barama, mi smo ne samo naoružali ovaj dio ovdje, nego i sve tamo do Šibenika i Zadra i južno do prema Dubrovniku. Ovo je svakako najponosniji dan u povijesti našeg grada koji je nažalost mijenjao ime, no duša i srce kucali su vječno samo za Hrvatsku, istaknuo je gradonačelnik Krešimir Vejić. Sigurno je to dan koji je trajno upisan u povijest grada Ploča, prema mom osobnom mišljenju, a i velike većine mojih sugrađana, dan koji je najznačajniji u povijesti Ploča. Ne treba posebno spominjati kakva je bila naša turbulentna povijest, da smo im mijenjali imena, nekad smo bili Kardeljevo i početkom toga dana, odnosno ovom akcijom, kada smo oslobodili našu vojarnu, kada smo se domogli oružja, pomogli Hrvatskoj vojsci i tada su Pločani pokazali da uistinu žele promjene, da su na tragu stvaranja Republike Hrvatske.
U glazbenom dijelu nastupila je domaća klapa Luka Ploče, a svečanost se okončena koncertom klape Rišpet. U ulici Put Svetog Lovre u Kašte Lukšiću započeli su radovi na rekonstrukciji komunalnoj infrastrukturi. Rok za završetak radova je 8 mjeseci, a vrijednost investicije je preko 4,5 milijuna kuna. Prvi dan školske godine učenike osnovne škole Ostrog u Kaštel Lukšiću dočekala je promjena, pri čemu je prilaz školi premješten na istočnu stranu školske zgrade. To je znak da je krenula rekonstrukcija ulice Put Svetog Lovre, čime je onemogućen ulaz sa zapadnih stepenica. Vrijednost investicije je preko 4,5 milijuna kuna. Godinama smo svjedočili opasnostima kako za pješake, tako i za ostale sudionike u prometu, koji su evo bila je derutna ograda, nogostupa nije bilo, tako da voda se nakupljala za vrijeme kišnih vremena i to je bio jedan od naših glavnih programskih odrednica za ove gradske vlasti, da ćemo ići u rekonstrukciju ove ulice. Rok za završetak svih radova je 8 mjeseci, pa bi tako krajem svibnja ulica trebala imati potpuno novi izgled. Počeli su radovi na rekonstrukciji, za sada su razrezani potporni zidovi potoka, nakon toga će se postaviti betonske oplate i postavit će se nogostupi, nova vodovodna i kanalizacijska infrastruktura, postaviti javna rasvjeta i dovršetkom radova koji se planira za nekih u roku 8 mjeseci imat ćemo kompletno rekonstruiranu cestu sa novom vodovodnom i kanalizacijskom infrastrukturom, sa nogostupom sa obje strane i sa novom javnom rasvjetom. Ovom rekonstrukcijom će se povećati sigurnosni uvjeti prometovanja pješaka i vozila i kompletno podignuti komunalni standard. Još prije nekoliko godina uređenje ulice Put Svetog Lovre bilo je jedno od najčešćih pitanja oporbe na gradskom vijeću. Ja kao gradski vijećnik u prošlom mandatu sam inzistirao na tome i roditelji su pisali peticiju, tako da, pazite, razina sigurnosti je ono što je najvažnije. Nije bilo moguće ranije i zbog financija i zbog složene pripreme dokumentacije. Ali evo, napokon doveli smo do kraja u ove tri godine i dokumentaciju, ishodili sve moguće dozvole i zatvorili financijsku konstrukciju, tako da će u narednih 8 mjeseci cesta kompletno biti rekonstruirana. U pokrivanje potoka uključit će se i Hrvatske vode, a sa 150 tisuća kuna financijski se u projekt uključilo i Ministarstvo graditeljstva koje je ta sredstva dodijelilo gradu temeljem natječaja koji je proveden u svibnju ove godine. Kako se na otoku Šolti zaista radi na razvoju poljoprivrede i ruralnom razvoju, ove godine nekolicina korisnika poljoprivrednog zemljišta koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom sa sjedištem na području otoka Šolte dobit će potporu u iznosu od 10 tisuća kuna. Još prošle godine općina Šolta je među prvima donijela svoj program ruralnog razvoja i razvoja poljoprivrede kao trogodišnji plan od 2015. do 2017. godine u kojem prema temeljnoj potpori, koja je jedna od direktiva Europske unije, imaju mogućnost pojačano financirati određene poljoprivredne mjere. Na temelju donesenog tog plana ruralnog razvoja koje je donijelo naše općinsko vijeće općina Šolta, koje je poslano u ministarstvo na suglasnost. Ministarstvo nam je dalo suglasnost na svih 9 mjera koje smo propisali u skladu s pravilnicima Europske unije, da na otoku Šolti možemo pomoći sufinancirati različite poljoprivredne i gospodarske djelatnosti. Među mjerama je i potpora stočarstvu, razvoju pčelarstva, kokoši hrvatica i ona među važnijima koja je bila raspisana prije nekoliko tjedana je potpora obrađivanja novih poljoprivrednih površina, odnosno onih već postojećih. Na otoku Šolti, naravno, s tom poljoprivredom stalno nešto se trudimo, pokušavamo, to je još uvijek na početku, imamo nekoliko zaista ozbiljnih poljoprivrednika, vinogradara, maslinara, koji se zaista kvalitetno bave time. Međutim, zahtjevna je dokumentacija, treba imati riješenu zemlju, treba imati sve evidentirano i upisano, dakle, ono, pravno i legalno. I tako da, evo, mislim da ove godine smo imali 5 prijava. Najveća potpora koju općina Šolta godišnje može dati po jednom poljoprivredniku je 10 tisuća kuna. Još uvijek nije donesena odluka tko će i koliko poljoprivrednika dobiti tu financijsku potporu. Treba, kako je kazala Glavortić, proći neki administrativni period do konačnog rješenja svih natječaja.
Ali u principu, prema ovim mjerama koje su bile zaista aktualne za naše poljoprivrednike, općina Šolta je sufinancirala do 90% ukupnog iznosa računa. Tako da evo, bio veliki prilika je to bila stvar, zapravo je prvi put da otok može tako na taj način pomoći svojim poljoprivrednicima. Glavurtić je naglasila kako je to bila velika stvar i prvi put da otok Šolta može na taj način pomoći svojim poljoprivrednicima. Istaknula je kako je tradicionalno šoltansko polje od pamtivijeka bilo čuvena hranilica i Šolte i Splita, a i oko Gornjeg Sela postoji poznato Gornji poljsko polje. Međutim, kakva je sada situacija, ispričala je Glavurtić. Svi naši vinogradari koji sada već na Šuveni Dobrići su našu autohtonu sortu, sve više pokušavaju tu sortu staviti negdje na nekim obroncima. To je mnogo teže i za obrađivanje i za sve ostalo, međutim time postižu bolju kvalitetu. Evo, ove godine prvi put u povijesti otoka Šolte, koji je čuveno po crnom vinu, jedan naš vinogradar dobio je priznanje, odnosno dobio je certifikat vrhunskog vina, odnosno vrhunskog bijelog vina. Na Šolti nikad još niko nije proizveo vrhunsko bijelo vino. Evo prvi put povijesti otoka Tomislav Purtić, kad je poslao svoje vino na ocjenjivanje, nazvali su ga i rekli, pa to vam nije baš tako obično vino, to je vino kako još nikad nismo imali na Šolti. Sve je to naravno još veći poticaj svim šoltanskim vinogradarima, kazala je Glavurtić, da se potrude dignuti sve to skupa na još jedan veći nivo i biti prepoznatljivi ne samo po vinu Dobričić, starom najcrnjem šoltanskom vinu, već i po drugim šoltanskim sortama koji mogu biti jedinstveni i u Dalmaciji i u svijetu. Također treba naglasiti kako je ovo bio javni poziv i radi se o trogodišnjem programu ruralnog razvoja i razvoja poljoprivrede, pa sve mjere i natječaj ovakvog tipa, najavila je Glavurtić, otvarat će se još u sljedeće 2 godine. Svi zainteresirani se tako mogu pripremiti na vrijeme, doći po informacije u općinu Šolte i sudjelovati u mjerama. Možemo zaključiti kako se osim turizma itekako isplati baviti poljodjelstvom, jer se i od tih djelatnosti može lijepo živjeti na otoku Šolti. U Turjacima su završeni radovi na dječjem vrtiću i on će uskoro biti stavljen u funkciju. Više zna kolegica Dijana Grčić-Filipović. Početkom studenoga prošle godine počeli su radovi na izgradnji novog dječjeg vrtića na predjelu Tripaluše u Turjacima. Novi vrtić će djelovati pod imenom Mljiljan i bit će 6. jedinica gradske ustanove dječji vrtić Bili Cvitak Sinj. Na početak radova dječjeg vrtića Ljiljan u Turjacima čeka već 16 novoupisane djece, a još nekoliko roditelja najavilo je da će svoju djecu iz vrtićkih jedinica u Sinju i Brnazama prebaciti u novoizgrađeni vrtić u Turjacima čim on počne s radom. Upisi u dječji vrtić Ljiljan još uvijek su u tijeku. Prema pedagoškim normama u vrtić Ljiljan u 2 skupine bit će smješteno 44 djece, a ukoliko bude potrebno u funkciji će biti i poslijepodnevna smjena jer je kapacitet novog vrtića to omogućava. Ukupna vrijednost investicije procijenjena je na oko 2,4 milijuna kuna. U izgradnji vrtića participiralo je Ministarstvo EU fondova i to sa 200 tisuća kuna, a Županija Splitsko-Dalmatinska osigurala je 300 tisuća kuna za opremanje vrtića. Prema najavama zamjenika gradonačelnika Zlatka Ugrina, svi građevinski radovi su gotovi. Sada su u tijeku uređenja okoliša, a uskoro se očekuje raspisivanje javnog poziva za opremanje vrtića. Poštovani gledatelji, i za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Predstavnici HDZ-a održali sastanak s novoizabranim zastupnicima nacionalnih manjina. Uklonjena posljednja prepreka prije početka izgradnje parkinga na najvećem splitskom gradskom kotaru, Sučidru. Socijalna samoposluga od listopada isključivo skrbi za kategoriju beskućnika i osobe u riziku od beskućništva. U ulici Put Svetog Lovre u Kašte Lukšiću započeli radovi na rekonstrukciji i komunalnoj infrastrukturi. Dragi gledatelji, hvala vam što ste i danas pratili vijesti televizije Jadran. Ostanite uz naš program i do ponedjeljka. Lijep pozdrav!